Oca i Sina i Svetoga Duha, kada je Sveti Jovan Krstitelj krštao Hrista u Jordanu, koji je time ustrojavao i naše krštenje, vidio je nebo otvoreno i čuo glas od Boga Oca koji govori da je Hristos sin njegov vozljubljeni i da njega treba da poslušamo. I u isto vrijeme Duh Sveti je sišao. Sveti Jovan Krstitelj je gledao kako, gledao svojim duhovnim očima kako Duh Sveti silazi na njega. I evo prvo jasno i svjetlo otkrivenje naše svete vjere, Oca i Sina i Svetoga Duha, Oca koji se sa neba javio glasom svojim i potvrđuje svoga Sina koji se krštava u Jordanu radi nas ljudi, radi našeg spasenja, i Duh Sveti koji silazi na Hrista, to je duh mudrosti, duh istine, duh pravde, ljubavi, razuma i ostalih bezbrojnih darova o kojim govori i sveti prorok Isaija. I evo, draga braćo i sestre, taj događaj koji se dogodio u davnoj prošlosti, mi slavimo kao da smo njegovi učesnici. I jesmo njegovi učesnici, jer takva su djela Božija. Imaju neprolaznu i vječnu vrijednost, i vječno dejstvo, i vječno prisustvo. I vječna Božja milost se izliva kada god slavimo velika djela Božija, kao što je između ostalih i bogojavljenje. Jedan od 12 velikih praznika gospodnjih. A Gospod Isus Hristos, kada je primao Jovanovo krštenje, on je izgledao kao jedan obični čovjek. Za sve ljude koji su ga gledali, osim svetoga Jovana Krstitelja, on je svima izgledao kao jedan obični čovjek koji prima krštenje pokajanja. To je Jovanovo krštenje. Da bi ljudi se probudili duhovno i da bi njihova probuđena savjest obratila njih ka pravdi Božjoj, ka Gospodu. Ali nevidljivo za ljudske oči, Gospod je tada ustrojavao naše krštenje i obnovljenje naše prirode, osvećujući prirodu vode. On je osvećivao i cijelu tvorevinu i posebno ljudsku prirodu obnavljao. I kada se krštavaju vjerni, mi pjevamo: vi koji se u Hrista krstite, krstiste, u Hrista ste obukoste. I po tome se vidi da se mi u svetome krštenju, ali i kroz cijel naš hrišćanski život, kasnije, poslije krštenja, sjedinjujemo sa Gospodom i da smo obučeni u njegovu milost, u njegovu blagodat, u njegovu istinu. Samo ako mi tu istinu želimo i ako hoćemo da živimo u skladu sa Božjim zapovjestima, da idemo putem Gospodnjim. Milost će Gospodnja biti uvijek sa svima onima koji su kršteni, ako žive u saglasnosti sa svetim krštenjem. A sveto krštenje nije samo jedan moment u životu hrišćanina, jeste izuzetan i neponovljiv, ali ono ima dejstvo kroz cijel čovjekov život i kroz cijelu vječnost. Ono neprestano djeluje i osvećuje čovjeka. I to osvećenje se obnavlja uvijek kada učestvujemo na svetim bogosluženjima, kada se god ispovjedamo i kajemo za svoje grijehe,
Kada god činimo dobra djela, a posebno kada god se pričešćemo svetim tajnama Hristovi, obnavlja se naša priroda blagodaću i milošću Božjom i osjećaju se i duše i tijela. I evo ova voda bogojavljenska koju osvećujemo i na krstov dan vodokršće, kako narod je ranije govorio, i na bogojavljenje, ona se zahvata i nosi u domove hrišćanske, da se hrišćanski domovi tom vodom osvećuju. Lijepo je i da dođe sveštenik da okropi svetom vodicom hrišćanski dom, ako je to moguće. Ali i ovo kada uzme hrišćanin vodu i nosi svome domu, da je pije u toku cijele godine kada god osjeća neku nemoć, da se blagodaću ove svete vodice ukrepljuje i osnažuje. Čak kada su neki hrišćani bivali pod epitimijom, biva toga, sveštenik ima pravo da da epitimiju zbog nekoga grijeha na kraće ili na duže vrijeme, onda se, da ne bi bio potpuno lišen Božje blagodati i osvećenja, dozvoljava i blagosilja da pije sveštenu vodicu i na takav način se također osvećuje, ali sve dokle se ne udostoji pričešća svetim tajnama Hristovim, a i pošto se udostoji, ova sveta vodica uvijek ima silu blagodati Božje i daje osvećenje i ukrepljenje i duši i tijelu. Neka bude na zdravlje i na radost ovaj veliki i divni praznik za sve nas, za cijelu crkvu Božju i vama ovdje koji ste se danas okupili da ponesete blagoslov u svojim dušama, svojim domovima. Neka Božji blagoslov vas prati u sve dane života vašega. Amin. Bože, daj. Boga i blaga ljeta.